Poslova policije ima jako puno, ali da izdvojim samo neke najatraktivnije i naravno najvažnije od njih. Policija štiti život, prava, sigurnost, slobode i nepovredivost osobe s jedne strane, te javni red i mir i imovinu s druge strane. Ona radi na sprječavanju kaznenih djela i prekršaja, na otkrivanju tih djela i pronalaženju podataka o djelima i o počiniteljima tih kaznenih djela i prekršaja. Traga za počiniteljima kaznenih djela i prekršaja i dovodi ih pred nadležna tijela. Traga za nezakonito stečenom imovinom, odnosno za ukradenim stvarima i sredstvima prilikom takvih radnji, nadzire i upravlja prometom, nadzire i čuva državnu granicu, obavlja poslove protueksplozijske zaštite i specijalne policije, što je svima najatraktivnije, i recimo osigurava i štiti osobe, prostore i objekte. Ustroj policije je centraliziran, znači ide od vrha na niže, odnosno unutar Ministarstva unutarnjih poslova osnovano je ravnateljstvo policije za obavljanje policijskih poslova, dok na lokalnim razinama djeluju policijske uprave po područjima županija, a razvrstane su u 4 kategorije, što ovisi o području koje pokrivaju i o stanju sigurnosti na tim područjima. Temeljno policijsko obrazovanje za zanimanje policajac provodi Policijska škola Josip Jović, i to kroz 3 različita programa, 3 vrste obuke, od kojih su trenutno 2 aktivne, dok jedna nije, s obzirom da obrazovanje se usklađuje sa zapošljavanjem. Zadaća ravnateljstva policije je da procjenjuje stanje sigurnosti, predviđa najvjerojatniji razvoj sigurnosne situacije, u skladu s tim procjenjuje rizike i određuje prioritete djelovanja. Također usmjerava, koordinira, ali i nadzire rad policijskih uprava, te sudjeluje u obavljanju najtežih, najsloženijih policijskih poslova sa njihove razine. Brine o provedbi međunarodnih ugovora o policijskoj suradnji i također brine da policija bude spremna u svakom trenutku i sposobna obavljati svoje zadaće u izvanrednim uvjetima. U Ministarstvu unutarnjih poslova radi 20.000 policijskih službenika i službenica, od ministarstva preko ravnateljstva policijskih uprava pa sve do policijskih postaja. U 2015. godini stopa kriminaliteta u Republici Hrvatskoj iznosila je oko 1400 kaznenih djela, u Mađarskoj 2800, Sloveniji oko 1900, Crnoj Gori 840, a u Finskoj 7500. Po pitanju sigurnosti Republika Hrvatska definitivno spada u stabilne zemlje. U Hrvatskoj nema prijetnje od terorizma, niti su zabilježena djelovanja nekih terorističkih skupina ili pojedinaca. Bez obzira na to, hrvatska policija svakodnevno provodi mjere zaštite građana i poduzima posebne mjere prevencije i suzbijanja terorizma, s obzirom da je ipak riječ o jednoj od najkompleksnijih i najopasnijih negativnih sigurnosnih pojava današnjice.